Djelo je zamišljeno kao niz od 5 romana, ali spisateljica je uspjela dovršiti samo 2. U prvom dijelu naići ćete na ljude svih društvenih slojeva, od slavnih pisaca i bankara sve do činovnika i studenata koji bježe pred Nijemcima. Drugi dio opisuje provincijski gradić u kojem se pod okupacijom još više pojačavaju društvene napetosti i frustracije stanovnika. Maurice i Jean Michaud hodali su jedno za drugim širokom cestom uz koje su rasle topole. Oko njih, pred njima i za njih bili su bjegunci. Kad bi stigli na jednu od blagih uzvisina koje su mjestimice presjecale ceste, vidjeli bi prema obzoru sve dokle su mogli dosegnuti pogledom zbrkano mnoštvo kako vuče noge po prašini. Oni sretni imali su tačke, dječja kolica, kola načinjena od 4 daske na običnim kotačima kojima su prevozili prtljagu, savijali se pod teretom torbi i odjeće zaspale djece. Bila je to sirotinja, nesretnici, slabići, oni koji se ne znaju snaći, oni koji svuda guraju u posljednji red, kao i neki plašljivci, neki škrci koji su do posljednjeg trena uzmicali pred cijenom vozne karte, troškovima i opasnostima putovanja. Khalid al-Hamisi opisao je 58 vožnji taksijem. Svaka od njih je posebna kao i glasovi taksista koji pripovijedaju zgode i nezgode koje svakodnevno proživljavaju. Kroz sve te priče naići ćete na probleme egipatskog društva, stavove običnih ljudi o politici, vjeri, korumpiranosti, odgoju djece i nogometu. Već sam godinama tako dobra mušterija taksija da me voze putovima i stramputicama Kaira, da znam uličice i rupe bolje od bilo kojeg vozača. Jedan sam od onih ljudi koji vole razgovarati s taksistima, jer oni su jedan od barometara nepokornih egipatskih ulica. Ova knjiga između korica sadržava neke od priča koje sam podijelio s taksistima i neke događaje koje su se zbili dok sam bio u njihovu društvu od travnja 2005. do ožujka 2006. Kažem da ova knjiga sadržava neke priče, a ne sve, jer mi je prijatelj odvjetnik rekao da bi mi njihovo cjelovito objavljivanje garantiralo zatvor pod optužbom za kletvu i da bi moglo biti opasno zabilježiti točna imena u šalama ili određenim pričama koje na veliko kruže egipatskim ulicama. Jedna od najpoznatijih spisateljica današnjice donosi vam priču o kriminalističkom svijetu gdje glavnu riječ vodi privatni istražitelj upuštajući se u svijet manekenki, repera, modnih dizajnera i nedopuštenih veza. Zov kukavice roman je J.K. Rowling, autorice serijala o Harry Potteru, pa provjerite kako se iz svijeta mašte snašla u svijetu krimića. Žamor na ulici bio je kao zujanje muha. Iza pregrada koje su čuvali policajci, fotografi su se nagomilali već podigavši svoje dugonose kamere i pri svakom izdisaju odašiljali oblačiće pare u zrak. Snijeg je neumoljivo padao na njihove šešire i ramena. Prsti u rukavicama čistili su leđe. Od vremena do vremena začulo bi se slučajno škljocanje kad bi neko od promatrača prikratio vrijeme čekanja fotografirajući bijeli platneni šator na sred ceste. Ulaz u visoku stambenu zgradu od crvene cigle iza šatora i balkon na najvišem katu s kojega je tijelo palo.